Biblija, Stari zavjet, ponovljeni zakon, poglavlje 28, stih 49. Jahve će iz daljine, s kraja zemlje, dovesti na te narod, koji će sletjeti kao orao. Bit će to narod kojemu jezika nećeš razumjeti. Bije bitku za demokraciju i za slobodan svijet. Hvala. Kolega Prkačin, izvolite. Hvala, gospodine ministre. Ja ću vam čestitati na kraju ove svoje replike, a u početku ću izraziti malo nezadovoljstva zbog površnosti, zbog birokratskog odnosa prema jednom iznimno značajnom zakonu, odnosno zakonskom prijedlogu. Mi ga usklađujemo sa Europom i Europskom unijom, sa europskom pravnom stečevinom. Problem granice, koja je vanjska granica Europe i Hrvatske, puno jasnije vama, meni i nama, nego li njima u Europi. Oni još uvijek ne znaju da smo mi izloženi valu izbjeglica iz Ukrajine, koji su samo tehnički problem. I valu imigranata koji su ozbiljan politički problem. To je najbitnije. Trebalo se nas pitati, vas pitati. Ja vam čestitam na sljedećem, što ste profesionalno, domoljubno, junački branili svoje službenike od napada onih koji ne vole hrvatsku granicu, koji ne vole hrvatsku policiju, koji ne vole hrvatsku vojsku i hrvatsku državu. I to je istinska čestitka, ja je nosim u sebi više od godinu i pol, dvije dana. Hvala. Hvala, izvolite. Hvala vam lijepa, uvaženi gospodine zastupniče. Činjenicom da ulazimo u Schengen, postajemo i ravnopravni sudionici kreiranja politika, pogotovo u ovom kontekstu i zaštite vanjskih granica. I do sad smo mi na našem primjeru utjecali na to da se kroz nove europske paktove o migracijama i azilu uvaži ta specifičnost da nije isto biti članica Schengena i okružena članicama Schengena ili biti članica Schengena na vanjskim granicama Europske unije koje preko kojih dokazano može u najkraće vrijeme prijeći najveći broj izbjeglica i migranata. Mi smo cijelo vrijeme ukazivali, 2015. su većinom bili izbjeglice. Danas su većinom migranti koji idu iz ekonomskih razloga. To ne znači da oni ne trebaju uživati svu moguću zaštitu, međutim, to nije isto. Zato se europsko zakonodavstvo mora odrediti jasnije prema Hvala. Distinkciji između te dvije kategorije ljudi. Hvala. Kolega Sobota, replika. Dragi gledatelji, hvaljen Isus, Bog Isus Krist, put, istina i život. Hrvatska ima mnoge probleme i mnogi se ljudi pitaju, se put uvjeri, ona traže, pa gdje su problemi, zašto su problemi, pa zašto ovo, zašto ono, Biblija daje odgovor. Biblija je stvarno apsolutna knjiga nad knjigama, apsolutna Božja riječ, apsolutna istina, stvarno daje odgovore na sve pitanja. Evo vidite, Europa, Zapadna Europa, migranti, val migranata, dugo to već traje, katastrofa, Europa je u neredu. Evo vidite što kaže Biblija. Biblija, znači uvod ovog videa, stih iz Biblije, Stari zavjet, nevjerovatno nešto. Bog je preko proroka, evo preko Mojsija, vidite, ponovljeni zakon upozorio. Ako budete činili grijeh protiv mene, ako me budete vrijeđali, Bog kaže, ako ne budete slušali moje zapovjedi, kažnjavat ću vas. I gledajte, Izraelce, ovo je obećanu zemlju, morao je kažnjavati, pa to je nešto nevjerovatno koliko su vrijeđali Boga. I dan danas se vrijeđa Bog, razumijete. I dan danas su mnogi sklopili, to se tako kaže, savez sa Bogom. Kršćanske zemlje, savez sa Bogom, Bog na drugom mjestu. Pa nema u to sumnje da je većini, nažalost, Bog na drugom mjestu. Gledajte šta se dešava. I onda neko kaže, zašto to Bog? Pa Bog ne može tolerirati da se njega ne poštiva, znači. Bog ne može tolerirati grijeh i konstantni grijeh. Pa da li bi to imalo smisla da Bog tolerira stalno grijeh? I ovdje su grešni, sve u redu.
To je ljudima u prirodi da budu grešni, a moraš se pokajati za grijehe i više ne čini te stare grijehe. I gledati da ne bude novi grijeh, ako slučajno bude novi grijeh, odmah se iskreno pokajati. I usavršavati sebe, približavati se Bogu, da bude on blizu Bogu, razumijete. A istina, Bog se utjelovio, pružio nadu, umro na križu, otkupio sve grijehe svijeta, uskrsnuo, da da nadu ljudima u spas. Ko hoće spas, samo treba Boga prihvatiti iskreno. I spas ima, pa Bog je dobar Bog. Biblijski Bog je jedini, Bog živi, Bog je dobar Bog, razumije, ne dobar, nego predobar. Uvijek ljudima pruži nadu, vidite. A ljudi dalje po svom. Neće ljudi Boga, nažalost, razumijete. Mnogi ljudi vjeruju u Boga, pa to sam sve uvjerio, kaže, vjeruju, ali ne treba im Bog. Jel to može biti normalno? Kaže, vjeruju u Boga, ali njima Bog ne treba. Nevjerovatno. Eto, neću više duljiti. Oko videa vidite, Biblija je predobra knjiga, stvarno fenomenalna. Eto, predstavite vi svoje mišljenje, lajkajte, pretplatite se na kanal i čujemo se. Pozdrav!